Poštovani gospodine predsjedniče, poštovani gospodine župane, poštovani predsjedniče Hrvatskog športskog kluba Hajduk, cijenjeni gosti, mediji i dragi viški puće. Izuzetno mi je zadovoljstvo biti danas ovdje u zemljopisnom Malom Visu na periferiji hrvatske zemlje, u malenom gradiću, a koji je tako velik po mnogo čemu. On je zapravo hrvatski div. On je koljevka i civilizacija koja s ovih prostora iz grčkog grada Ise krenula prema kopnu. Ovdje je osnovano prvo urbano naselje, prvo gradsko središte u Hrvatskoj. Odavde su krenuli i demokracija i pismenost i upotreba novca kao platežnog sredstva i podjela zemlje, danas bi to nazvali moderno katastar. Razvoj svih vidova umjetnosti u punom smislu te riječi i mnogo toga drugog. Sukladno dosezima antičke grčke civilizacije možemo pretpostaviti da su na našim viškim prostorima i počeci održavanja prvih športskih događanja. Otok je to koji je kroz mnoga stoljeća održavao svoju hrvatsku narodnu pripadnost, u čemu svjedoči ovaj hrvatski dom koji je izgrađen 907. godine. I prastaru hrvatsku čakavštinu, uprkos mnogim narodima i jezicima koji su se njime stoljećima gospodarili. U novijoj hrvatskoj povijesti, nakon kapitulacije Italije i odlaska fašističkog osvajača, koji je počinio mnoga zlodjela ne samo na našem otoku, već i šire na hrvatskom priobalju, Vis ostaje otok koji je jedini bio slobodan prostor na koji više nije došao fašistički osvajač. Upravo je tome razlog da Hajduk, nakon što je kroz talijansku okupaciju Splita od 1941. do 1943. odbio nastupati u talijanskom prvenstvu pod drugim imenom, obnovio rad na našem otoku u našem gradu Visu 7. svibnja 1944. godine. Zanimljivo je kako je tada Hajduk obnovljen kao hrvatski športski klub, dakle s pridjevom hrvatski u imenu kako je imao i po osnutku 1911. godine. A ta činjenica svjesno je prešućivana i kao povijesna krivotvorina se prezentirana da je obnovljen kao Hajduk Narodno-oslobodilačke vojske Jugoslavije. Ovu činjenicu znamo zahvaljujući predanom radu pedagogu, športskom kroničaru i publicisti Antunu Petriću. Hajduk je mjesecima poslije nosio svoje ime Hrvatski športski klub Hajduk i tek je nakon utakmice 13. kolovoza 1944. godine u puljiškom gradiću Gravani, koji su igrali protiv britanskog garnizona Ortanova, igrao pod novim imenom Hrvatski športski klub Hajduk Narodno-oslobodilačke vojske Jugoslavije. Poslije utakmice u Traniju, koji je igrao protiv britanskog garnizona 10. rujna 1944. godine, Hajduk nastupa pod imenom Hajduk Narodno-oslobodilačke vojske, odnosno iz imena izbačenim pridjevom Hrvatskog športskog kluba. Slično je bilo i za vrijeme šestosiječanjske diktature u Kraljevini Jugoslaviji, kad je pridjev hrvatski bio prisilno zamijenjen pridjevom jugoslavenski. Takvo stanje ostale do 1990. godine, kad je vraćen pridjev hrvatski u njegovo ime, kao i stari grb s hrvatskom šahovnicom koji je osmislio Vjeko Ivanišević, a prve primjerke izvezle splitske časne sestre. Ne znamo kakvo je vrijeme bilo na današnji dan pred 70 godina, no ono što znamo jeste da je zasigurno bilo svečano i veselo ostraće upravo ovako kao što je i sada ovdje. Zasigurno među Višanima ima onih koji su svjedoci tih dana i koji nam mogu svojim sjećanjima prenijeti sliku tih dana. Lijepo je znati koliko toga baštini naš mali, a veliki Vis. Čovjeka to ispunjava radošću, ponosom, ali i odgovornošću. Stoga meni, kao gradonačelniku grada Visa, mjesta gdje je obnovljen naš dični klub, osobito je zadovoljstvo biti vašim domaćinom
i prisjetiti se dana velikog splitskog patrona, solinskog mučenika svetog Dujma Duje, kad je pre 70 godina obnovljen hrvatski športski klub Hajduk. Na kraju svim Splićanima na dobro vam došla sudamija i obljetnica velikog Hajduka uz jednu molbu. I mi na Visu odnedavno imamo ponovno vlastiti nogometni klub Vis i da nam je potrebna stručna i materijalna podrška koju predstavnici Hajduka zasigurno mogu dati, barem onu savjetodavnu. Na kraju što reći, Hajduk živi vječno. Hvala. Hvala lijepa gradonačelniku Visa. Hajduk je parabrodom Bakar napustio Vis 3. lipnja 1944. godine i otplovio na drugu stranu Jadrana u talijanski grad Bari, gdje je imao zadaću promovirati naš mladi sport. Igrači, bez obzira na temeljnu zadaću, nisu ni u jednom trenutku bili pošteđeni svojih vojničkih obaveza. Naprotiv, zbog svog držanja u ovo vrijeme ratnog kauza, saveznički časnici Hajdukove su igrače uzimali kao primjer i isticali pred svojim jedinicama. Sliku u Hajdukove ratne momčadi saveznički su avioni masovno izbacivali u vidu letaka na okupirana područja kako bi stimulirali otpor neprijatelju. O putu časti, ponosa i slave na koji su krenuli na poziv domovine, nešto će nam reći gospodin Marin Brbić, predsjednik uprave Hajduka. Poštovani gospodine predsjedniče Republike Hrvatske, uvažene ekscelencije veleposlanici, gospodo saborski zastupnici i ministri, gospodine župane, gospodo gradonačelnici, dozvolite mi da vas još jednom najsrdačnije pozdravim u ime Hrvatskog nogometnog kluba Hajduk, te da vam zahvalim što ste u ovako velikom broju odazvali da s nama zajedno proslavite veliki jubilej našeg kluba, 70 godina obnove Hrvatskog športskog kluba Hajduk na otoku Visu, koji se dogodio točno na današnji dan. Godine 1944. drugi svjetski rat bijesni svom žestinom. Na Pacifiku se voze teške borbe za svaki otočić, gubici na svim zaračenim stranama u ljudstvu i tehnici su ogromni. U Europi njemački ratni stroj ne posustaje, trpi pod udarima saveznika, ne pokazujući znakove o skoroj neminovnoj predaji. Rat na prostorima Jugoslavije vodi se nesmanjenom žestinom. Sport nikome ozbiljnije ne pada na pamet. Da besmislenost svega bude još veća, te godine u Londonu su se trebale održati 13. olimpijske igre, igre koje se od antičkih vremena priređuju u slavu mira. U tom neviđenom ratnom metežu koji odnio milijune ljudskih života, hrvatski otok Vis u Jadranskom moru postao je sportska pozornica događaja bez presedana u novijoj povijesti. Prateći događaje tijekom 1944. i 1945. godine, kada se stvarala ratna povijest Hajduka, možemo reći da su to bili dani časti, ponosa i slave. Hajduk u Splitu ne djeluje još od 1941. godine, kada talijanski fašisti ne uspijevaju promijeniti ime kluba, na što domoljubni Hajduk nije pristao i klub je raspušten. Ti jalovi pokušaj dokazu da unatoč okupaciji Split nije bio pokoren. Godine 1944. već se počelo razmišljati o završetku rata. U Splitu je postojala prijeratna dugogodišnja nogometna tradicija. Hajduk je već tada za Split i Splićane bio puno više od nogometne igre. Simbolizirao ljubav prema rodnoj grudi i otpor prema svakom tuđincu, radi čega je i teško dobio rješenje u svom osnutku 1911. godine. A kao što sam rekao, 1941. godine je od strane fašističkog okupatora bio i raspušten. Prepoznat kao takav, splitski Hajduk nametnuo se kao logičan izbor kluba, čije je preostale igrače trebalo okupiti, prebaciti na slobođeni teritorij, odnosno otok Vis, kako bi se ideja o obnovi rada kluba i realizirala. Legendarni dr. Šime Poduje je u teškim ratnim uvjetima za samo 28 dana okupio nogometaše Hajduka i prebacio ih na otok Vis. I onda je osvanuo povijesni 7. svibnja 1944. Viška riva posebno je bila okićena i ukrašena prigodnim dekorom, cvijećem i zastavama. Ovaj datum nije slučajno odabran. U Splitu je, radi ratnih uvjeta, izostala tradicionalna procesija na dan Svetog Duje, zaštitnika grada. Kako ta najdraža fešta Splićana ne bi prošla neobilježeno, pobrinuli se igrači rukovodstva Hajduka
obnoviteljskom skupštinom Avisu. Veza između Svetog Duje i Hajduka tim činom dobila je novu, neraskidivu dimenziju. Skupština je započela s lijepom našom istom onom himnom koju smo mi danas započeli ovu svečanost, te je potom za predsjednika kluba izabran Janko Rodin, proslavljen nogometaš i prvi Hajduka olimpijac iz Pariza 1924. Zapravo nije izabran, nastavio svoj mandat, jer je Rodin već bio predsjednik Hajduka 1941. kad je klub bio nasilno raspušten. Pod njegovim vodstvom Hajduk je 1941. godine osvojio titulu prvaka Banovine Hrvatske. Nakon prvih utakmica na ovom otoku s nogometašima britanskih ratnih sportskih prijatelja, Hajduk 3. lipnja odlazi u Italiju gdje nastavlja s nogometnim aktivnostima, te 23. rujna igra u Bari utakmicu pred 50.000 gledatelja protiv reprezentacije britanske vojske. Ovaj nogometni susret smatra se najvećim sportskim spektaklom za vrijeme Drugog svjetskog rata. Hajduk se iz Italije vratio u Split 3. studenoga 1944. Priređen mu je veličanstven doček, Slobodna Dalmacija 6. studenoga te godine objavila je: poslije više od 6 mjeseci uspješnog predstavljanja našeg sporta u inozemstvu, naš Hajduk vratio se kući u oslobođeni Split. Vrlo brzo slijedio je i revanš sa reprezentacijom britanske vojske, da bi se 4. ožujka 1945. godine Hajduk otisnuo i na veličanstvenu turneju na Maltu i zemlje Bliskog istoka. Na ovoj turneji posebno je ostao upečatljiv posjet igrača rukovodstva našem zbjegu koji se nalazi u pustinju Elšatu. Čak je odigrana utakmica protiv momčadi zbjega koja se zvala Jedinstvo. Prije odlaska iz Libanona Hajduka je primio glavni komandant francuske vojske na Levantu, armijski general Humboldt. Tom prigodom uručio Hajduku priznanje u vidu srebrne pročije s ugraviranim tekstom, kojim ga je ratni premijer Francuske, kasniji predsjednik Charles de Gaulle, proglašava počasnom sportskom momčadi Slobodne Francuske. Tako je završen ratni put našeg Hajduka, čime mu je osigurano mjesto među zvijezdama za sva vremena. Napravljeno je nešto veličanstveno kad je cijeli svijet bio u ratnom metežu, imao i Hajduk žrtava svojim redovima. Poslije rata teret oživljavanja splitskog sporta dobrim dijelom iznijeli su upravo ratni kadrovi Hajduka. Zadržano izvorno ime iz 1911. premda je bilo pritisaka da nastavi kao vojna momčad nove države, Hajduk je još jednom ostao Hajduk. Hajdukova momčad u Drugom svjetskom ratu predstavljala je ne samo Split, već i cijelu jednu državu. Ratna momčad Hajduka demobilizirana je krajem 1951. godine. Polako blijede sjećanja na ljude i događaje. Krajem 2013. odlaskom posljednje iz te slavne generacije Hrvoja Čulića preselili se u legendu. Ovom događaju vrlo opširno i s velikom dozom nostalgije pisao je i talijanski list La Gazzetta dello Sport. Zavjerovati je i nadati se da će oni koji dolaze u svojim srcima i mislima nastaviti prenositi s ponosom sjećanje na slavne dane ovog velikog splitskog i hrvatskog kluba. Zatvaranjem knjige sjećanja na jedno prošlo vrijeme, na jednu veliku Hajdukovu generaciju koja je u nezapamćenom ratnom vihoru sudjelovala u spektaklu svjetskih razmjera, i još se jednom vratimo u dane časti, ponosa i slave i sjetimo se događaja u Bariju 23. rujna 1944. godine, koji je sigurno bio nešto najljepše, najveličanstvenije što se moglo dogoditi u toj olimpijskoj godini bez olimpijade. Hvala vam lijepa i neka nam naš Hajduk živi vječno.